održali sjednicu gospodarsko-socijalnog vijeća u nešto izmijenjenom formatu na način da je vladina strana, dakle, od 2022. preuzela predsjedanjem gospodarsko-socijalnog vijeća. Glavna tema, odnosno tema o kojoj smo najviše razgovarali, ali naravno kao i na svakoj sjednici, te teme se u pravilu prošire na sve aktualnosti koje se tiču prije svega ekonomije u Republici Hrvatskoj. Razgovarali smo o državnom proračunu za 2022. godinu i njegovim projekcijama za 2023. i 2024. godinu. Potpredsjednik vlade i ministar financija Zdravko Marić je upoznao socijalne partnere sa detaljima proračuna i naravno prošli smo sve one detalje koji su vezani za proračun, koji su sve aktualniji i aktualniji. Ono što je istaknuto, dakle, ja bih rekao sa sve tri strane, to je jedna razina zadovoljstva sa trenutnim gospodarskim stanjem, odnosno gospodarskim rastom, da budem precizniji, koji očekujemo ove godine. Mi naravno smo radili ranija očekivanja, ono što je pozitivno u tome da svakim novim izračunom ta očekivanja iznose sve više i više što se tiče rasta BDP-a za ovu godinu. Očekujemo isto tako da će se ti pozitivni ekonomski trendovi nastaviti u sljedećim godinama, no naravno na samoj sjednici je bilo riječi i o prijetnjama koje nam se događaju iz ekonomske perspektive, o epidemiološkoj situaciji i o svemu onome što će utjecati na kretanja kako prihoda, tako i rashoda državnog proračuna u 2022. godine je rasprava.